Mirović pravda za ono što je govorio po srpskim medijima od toga da rat u Vukovaru nisu počeli Srbi do negiranja identiteta pronađenih na Ovčari. Istina o Vukovaru je poznata. Cijeli svijet zna što su Bradonje pjevale po ubijenom gradu, zazivajući Slobodana da im donese salate. Pa u slučaju Stanimirović 19 godina poslije sablažnjavaju dvije stvari. Prva je obraz čovjeka koji je sudjelovao u oružanoj pobuni i nikad za to nije odgovarao jer je obuhvaćen zakonom o općem oprostu. Ova zemlja mu je pružila šansu da se pokaje i sudjeluje u gradnji njezine demokracije. Njegova samostalna Srpska demokratska stranka je koalicijski partner vlade čija je mlaka reakcija druga sablazan ovoga slučaja. Jer da su imali ozbiljni tu koaliciju bi nakon ovoga preispitali. O tomu bi u nekoj ozbiljnijoj zemlji javno polemiziralo civilno društvo i sve parlamentarne stranke. Ali ne i u našoj. HDZ-u je najvažnija vlast, održat vlast koja postaje samo vlast, pa i po cijenu ponovnog ubojstva vukovarskih žrtava. Ste razgovarali sa gospodinom Stanimirovićem? Hvala lijepa. Jesam. Ne, sada ne, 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 ne. Inače razgovaram svaki dan. A jeste izgledali nesporazum koji je počeo rat u Vukovaru? Ajde, pozdrav.